kraljice šoka u tri riječi? Nasmiješene, borbene i ambiciozne. Kome bi čitala misli? Treneru Šoštariću. S kim bi otputovala na pusti otok? S Čami, mislim da bi bilo najzanimljivije. Večernja ili dnevna utakmica? Večernja. Koja ti je neostvarena želja? Nastup na svjetskom prvenstvu. S kim se najviše dopisuješ? Sa sestrom Dorom. Koji emoji najviše koristiš? Onaj smješko. Koju si pjesmu zadnju poslušala? Zadnja pjesma... Duša od papira. Što si zadnje kupila? Tenisice na Black Fridayu. Kome bi postavila skrivenu kameru? Tejpijević. I neka tajna iz ekipe? Nema tajni koje možemo reći javno.